Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Zeleno gospodarstvo. Još nam je ljeto, pa smo više zaokupljeni gdje ćemo na plažu, a manje kako ćemo platiti svoje režije ove zime. Kako ćemo se grijati, koliko će nam narasti struja i plin, više o tome u današnjoj emisiji. S nama je danas gospodin Nenad Ukropina, direktor ENA Opskrbe d.o.o. Dobro nam došli. Još bolje vas našao. Pozdrav. Recite nam, obnovljivi izvori energije, transformacije koje nam se događaju, kako ih vi vidite i na kojim sve projektima radite? Obnovljivi izvori energije, kada se počelo pričati o njima prije 30-40 godina, izgledali su kao nekakva daleka budućnost i mit. Ono što nam se danas događa sa obnovljivim izvorima energije je nešto vrlo slično internet trgovini koja je praktički eksplodirala u vrijeme pandemije koronavirusa. Znači, obnovljivi izvori energije su od mita i daleke budućnosti i u vrlo kratkom vremenu postali naša sadašnjost i realnost. U posljednjih godinu i pol dana u svijetu energetike počele su se događati promjene za koje mi koji smo bili u toj branši smo vjerovali da ih vjerojatno nikad nećemo vidjeti. Cijena energije još do prije godinu i pol dana je bila na razini 50 eura za megavat sat, govorimo o električnoj energiji, i 20 eura po megavat satu za plin. U trenutku kada sam ja krenuo na ovu ugodnu kavu s vama, cijena električne energije je bila na razini preko 400 eura, znači 8 puta više nego prije godinu i pol dana. I cijena plina je otprilike na razini nekakvih 120 do 180 eura, zavisi koji proizvod gledate, što je, vrlo lako računamo, nekakvih isto 5 do 9 puta više nego prije godinu i pol dana. Paralelno... Zaustavit ću vas tu. Kako ćemo mi to preživjeti? Mi vjerujemo, zahvaljujući između ostalog i obnovljivim izvorima energije. Zato su oni postali vrlo brzo naša realnost i naša sadašnjost. Jer su postali konkurentni? Ne samo ostalog. Da su postali konkurentni, nego su postali i neobično isplativi. S jedne strane kao investicija, sa druge strane kao osiguranje investitoru, odnosno onome koji ih je postavio, da će u dužem vremenskom periodu biti relativno neovisan i relativno će imati stabilne cijene sa kojima će moći srednjoročno kalkulirati ono što radi. Da li je to turizam, da li je to proizvodnja ili da li smo to mi koji živimo u nekakvim obiteljskim kućama ili stanovima. Zanimljivo je razgovarati sa ljudima, nazvat ću to, suprotstavljenih strana. Pa onda s jedne strane imati osobu koja dolazi iz prljavih izvora energije, ja ću ih tako nazvati, i ljudi koji dolaze iz ovih čistih obnovljivih izvora energije. Ljudi koji zastupaju fosilna goriva ili rade u njima dugi niz godina kažu da je ta cijela transformacija izuzetno skupa i da s obzirom na sve ove što nam se događa, od COVID-a, ratnih zbivanja i tako dalje, mi zapravo ne možemo sebi dopustiti da dodatno plaćamo cijenu te transformacije. Da li se vi s time slažete i zašto ne, ako se ne slažete? Ja bih rekao da su ta dva procesa nesuprotstavljena i ta dva svijeta, nego da ta dva svijeta treba promatrati kao jednu cjelinu na našem putu prema budućnosti. Pozicije koje ste vi iznijeli je bilo moguće zastupati u vremenu kada su cijene energije bile izuzetno niske i apsolutno jasno da nema besplatnog ručka. Tako da i cijela priča transformacije gospodarstva i puta Europe prema CO2 neutralnosti, koji je zadan vrlo egzaktno kao cilj koji treba postići 2050. godine, a 2035. godine biti na 55% CO2 emisije u odnosu na 2019. godinu, sigurno košta i nije jeftin.
No, međutim, u situaciji kada imate cijene energije, kakve smo uvodno napomenuli, koje su do 10 puta veće od cijena energije koje su bile prije godinu i pol dana, imate situaciju da investicije u obnovljive izvore energije vam se vraćaju bez ikakvih subvencija, govorimo o gospodarstvu, u nekakvom periodu 2 do 4 godine. Ako pogledate vrijeme povrata investicije od 2 do 4 godine, vrlo je jasno da kada bi sad krenuli tražiti nekakve slične investicije sa takvim kratkim vremenom povrata, vrlo teško bi ih našli. Znači, zaključak, taj put je skup, ali sa ovim cijenama energije povrat je izuzetno kratak. Mislim da je i Europski parlament nedavno izglasao ovo što ste vi zapravo sada i rekli, kako trebamo raditi zajedno na tom putu transformacije, pa su tako uvrstili ponovno plin i nuklearnu energiju kao zelene energije koje će nam pomoći na tom putu transformacije. Kako vi to komentirate? To je vrlo jasna i pragmatična odluka. Znači, cilj programa CO2 neutralnosti Europe je na tehnički mogući i gospodarski opravdan način doći do točke u kojoj mi kao kontinent više nećemo proizvoditi CO2 i bit ćemo prvi CO2 neutralni kontinent. Jedna fantastična ideja koja nije jeftina, ali je svakako moguća u postojećim uvjetima i uvijek treba gledati ono što je moguće i put koji je realan. Znači, nekakav switch na obnovljive izvore preko noći jednostavno je nemoguće izvesti. Nuklearna energija je CO2 neutralna, upitna je uvijek njena rizičnost. Ja to obično kažem, to je ko kad se vozite avionom, avion je najsigurnije prijevozno sredstvo, ali nije baš zgodno kad ste u avionu koji ima problem. I jasno, tako je da. Slično i sa nuklearnom energijom. Što se tiče plina, plin je prije bio proglašen tranzicijskim gorivom. I od svih fosilnih goriva plin ima najbolje CO2 karakteristike u smislu da iz jednog proizvedenog kilovat sata električne energije, ako koristite plin kao primarno gorivo, u odnosu na sva ostala fosilna goriva imate minimalnu emisiju CO2. Vratimo se još malo na obnovljive izvore energije koji su i tema naše današnje emisije. Što po vašem mišljenju najviše koči građane, a onda i poduzetnike da se prebacuju na obnovljive izvore energije? Kao prvo, znači, postoji mit nekakve ekstremno visoke cijene ili skupoće obnovljivih izvora energije. Ono što se događa u tom segmentu je da zadnjih 15 godina cijene instalacija i cijene opreme permanentno padaju. One su danas praktički na razini da u gospodarstvu, gdje su nažalost cijene energije ovako visoke kao što smo uvodno rekli, vi imate vrijeme povrata od 2 do 4 godine i tu govorim bez ikakvih subvencija, plus imate mogućnost koristiti određene subvencije koja naša država sporadično, ali vrlo bogato daje. Nešto kasnije ćemo i u tom segmentu. Što se tiče kućanstava, u Hrvatskoj je cijena električne energije za kućanstva, to mnogi zaboravljaju i skloni smo često kritizirati razne stvari, no međutim ima i jako lijepih vijesti. Naprimjer, cijena električne energije za kućanstvo u Hrvatskoj još uvijek na razini 70 eura po megavat satu, dok rekli smo cijena na burzi je 400. Dokad? Dokad to bude bilo moguće izdržati. Ono što tu moramo reći, zaista da je država tu odradila jedan lavovski posao. Teško vama je to predviđati, da, znate, jasno, sve te rokove. Pitam to zapravo većinu svojih sugovornika. Jesu li po vama te državne subvencije dobre, jer kratkoročno gase neku vatru, ili ih treba promatrati kao dugoročno stvaranje ogromne štete? Gledajte, to sad sve zavisi od kuta iz kojeg nešto promatrate. Znači, apsolutno da postoje argumenti i za jednu i za drugu tezu. No, međutim, i onome koji donosi odluku nije uvijek jednostavno.
i sigurno da se trudi postići optimalno rješenje u datom trenutku. Generalno gledano, ako promatramo samo tržišno gospodarstvo, mi kao tvrtke koje su direktno vezane na tržište, bi sigurno često željeli da praktički se sve determinira po vrlo jasnim tržišnim uvjetima. Isto tako svjesni smo da to uvijek nije moguće i da se ponekad moramo prilagoditi i nekoj široj slici. Što se tiče samih subvencija, ako govorimo konkretno za obnovljive izvore energije, znači ako se vratimo prema kućanstvima, možemo reći da to vam je otprilike, znate, ona priča kao i sa subvencioniranim stambenim kreditima. Da li je to dobro ili nije dobro? Za onoga koji je dobio subvenciju, sigurno da ima osjećaj da je nešto uštedio, ali paralelno tome znamo da i tržište reagira na način da diže cijenu. Apsolutno, pa je onda vrlo upitno kad se podvuče crta gdje smo u konačnici. Isto ono što mi primjećujemo, recimo, na subvencijama za kućanstva, kad govorimo recimo o solarnim elektranama, da neproporcionalno veliki broj naših sugrađana čeka te subvencije i onda relativno mali broj njih dobije, a ovaj ostali veliki broj opet nešto čeka. Te cijene opreme i općenito povrat investicije za kućanstva zbog ove nešto niže cijene, nešto duži, ali u Hrvatskoj on je već 6 do 10 godina. Ako uzmete da jedna solarna elektrana ima životni vijek od 25 ili 30 godina, moj osobni zaključak je da nemamo što čekati i ako se želimo osigurati od ovih očekivanih budućih porasta cijena, vrijeme je za akciju. Slažem se s vama i tu ste mi odlično zapravo potvrdili tezu da nekada uplitanje države dugoročno može nanijeti štetu jer je sad već stvoren taj način postupanja građana da čekaju natječaje i da sami ne djeluju. I za kraj mi recite što priprema ENA opskrba u nekom narednom periodu na području obnovljivih izvora energije? Što možemo očekivati? ENA opskrba je opskrbljivač koji osim obnovljivih izvora energije svojim kupcima nudi i standardne klasične izvore kao što su električna energija ili plin. Ono što smo vidjeli na tržištu, kako u segmentu kućanstava, tako posebno u segmentu poduzetništva, jeste da dugoročno planiranje poslovanja uz ovakvu volatilnost cijena je ekstremno teško ako nemate nekakvo sidro koje će vam garantirati ulazne cijene energenata koje možete srednjoročno planirati i sa kojima možete upravljati. Mi smo prepoznali taj trenutak i zajedno sa našim kupcima se trudimo, ako uzmete u obzir nekakve tehničke performanse ponašanja kupaca u smislu trošenja energije, regulativu, zakone, razne subvencije koje se javljaju u pojedinim momentima, za naše kupce zajedno sa njima pronaći za njih optimalno rješenje u kojem će oni u što kraćem periodu vratiti svoju investiciju i dugoročno biti osigurani da imaju što je moguće stabilnije cijene energenata. To bi ja rekao, idemo u pravcu nekakvih tailor-made rješenja, da to postignete morate jako puno znati o kupcu, morate jako puno znati o njegovim planovima i prodaja energije je od nekakve depersonalizirane aktivnosti gdje su se slale ponude postala vrlo interaktivno područje gdje se mi prvo moramo jako dobro upoznat da bi zajedno mogli naći najbolje ili najmanje loše rješenje za neku situaciju. To je pravac u kojem se mi trudimo ići i zajedno sa našim partnerima naći najbolje rješenje za njih i za nas. A vjerujem da ćemo ove zime svi tražiti najbolja rješenja. Već smo počeli, vjerujte. Puno vam hvala na vašem vremenu. Hvala vam. A vi, dragi gledatelji, birajte pametno, održivo i uključivo čime ćete se grijati ove zime. Doviđenja.